Vršilac dužnosti direktora kantonalne direkcije za ceste u sastavu Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona Rasim Kovač potpisao je sa predstavnicima preduzeća Almi Transport d.o.o. Zenica i Porobić d.o.o. Zavidovići ugovore o redovnom i zimskom održavanju regionalnih cesta na području kantona. Ugovor potpisan sa preduzećem Almi Transport d.o.o. Zenica odnosi se na održavanje regionalnih cesta u dužini od 79,8 km. Ukupna vrijednost radova održavanja, redovno i zimsko, odnosno ukupna vrijednost ovog ugovora sa uračunatim porezom na dodanu vrijednost iznosi 1.249.918 konvertibilnih maraka. Drugi ugovor sklopljen je sa preduzećem Porobić d.o.o. Zavidovići vezan je za redovno i zimsko održavanje regionalne ceste R44B Šimin Potok Ravne Kamenica. Ukupna vrijednost održavanja regionalne ceste R44B redovno i zimsko sa uračunatim PDV-om iznosi 366.029 konvertibilnih maraka, saopšteno između ostalog iz Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona.